Kundulićevu poljanu, ujutro tržnicu, a navečer pozornicu raznih vrst razonode mnogi od milja nazivaju trbuhom grada. Život na ovom pitoresknom trgu, isprepleteni povici, župki, primorki, konavojki koji su ovdje na zelenim bancima rastrle s obogatstvom mediteranskog podneblja, lepet krila malenih letača, golubova, žamor i smijeh noćnih posjetitelja, odvija se upravo ispod skuta dubrovačkog pjesnika i učenjaka Ivana Gundulića. Dubrovačku povijest obilježili su i stvarali brojni znameniti ljudi, graditelji, umjetnici, znanstvenici, skladatelji, pjesnici i književnici. Čim je umijećem i angažmanom Dubrovnik nastao i sačuvan kao jedan od bisera svjetskog i hrvatskog nasljeđa. Jedna od najvažnijih znamenitih dubrovačkih ličnosti zasigurno je Ivan Živo Gundulić, najpoznatiji hrvatski barokni pjesnik. Njegovo je značenje osobito bilo isticano u 19. stoljeću u doba buđenja nacionalne svijesti. O životu Ivana Gundulića imamo jako malo povijesnih podataka, o njemu puno više govore njegova djela. No ono što znamo jest da se rodio 8. siječnja 1589. godine u Dubrovniku u plemičkoj obitelji i to od oca Frana Ivana Gundulića i majke Đive Gradić, koja je također bila iz poznate dubrovačke obitelji Gradić, koja je dala vrhunskog filozofa i znanstvenika Stjepana Gradića. Obitelj Gundulićevih jednako tako bila je poznata i to još iz 13. stoljeća, kada je veći dio obitelji bio pripadnik aristokracije i gdje su obavljali različite državno-administrativne poslove u Dubrovniku i široj dubrovačkoj okolici. Možemo ispomenuti da je Ivanov otac Frano čak 5 puta bio biran za kneza Dubrovačke republike. Kad je Ivan Živo napunio 3 godine, otac mu se iz nepoznatih razloga odrekao očinske uloge nad sinom i predao ga 3 skrbnicima, koji su se uz upravljanje nekretninama brinuli za odgoj maloga Gundulića. Ne znaju se točni razlozi koji su naveli Živova oca da se odrekne brige o svojemu sinu, međutim možemo samo i pretpostaviti da je to ostavilo zasigurno traga u naravi budućeg pjesnika. Njegov odgojni put odredili su Camillo Camilli, koji nam je poznat zbog činjenice da je preveo oslobođeni Jeruzalem Torquata Tassa, i Petar Palikuća, koji je preveo život Karla Boromea. Za vrijeme Gundulićeva života u Dubrovniku su boravili i Bortol Kašić, kojega znamo kao oca prve hrvatske gramatike iz 1604. godine, i Jako Mikalja, koji je autor prvog hrvatskog riječnika blago jezika slovenskog, a ujedno je bio i učitelj gramatike u Isusovačkom kolegiju u Dubrovniku. Njih dvojica su se za vrijeme svoga boravka radili na prikupljanju jezičnog blaga i izgradnji i normiranju hrvatskog standardnog književnog jezika. Za razliku od svojih kolega prethodnika iz renesanse, poput recimo Držića, Gundulić se po pitanju školovanja nije maknuo izvan gradskih zidina. On se školovao isključivo u Dubrovniku, a nešto složenija znanja iz poetike i filozofije usvojio je od svojih prethodno spomenutih učitelja. Tihe i mirne čudi, zatvoren u sebe, kontemplativan, misaon, duboko religiozan i zaokupljen brigama o budućnosti svoga grada Republike, čak i neodviše sklon humoru, strastvenu ljubavi prema Dubrovniku, on jednostavno bio i duboko iskreno religiozan, odličan poznavalac ljudske naravi, ljudskih mana i slabosti i na taj način je proživio svoj, reći ćemo ipak, kratki životni vijek od svega 49 godina, isključivo u rodnome gradu u kojem se i školovao, a gdje je ujedno i obnašao kao plemić, redom sve dužnosti što su ih po običaju Dubrovačke republike obnašali svi drugi plemići iz njegovoga staleža. Po završetku školovanja 1608. godine postaje članom Velikog vijeća. Bio je 2 puta i knez u Konavlima 1615. i 1619. godine. O tome nešto više piše profesorica Slavica Stojan, navodeći kako su na tu dužnost slali uglavnom mlađe plemiće koji su tek stasovali za službu domovini kako bi se podalje od grada i ugodnosti gradskog života stavila na kušnju u biti njihova odanost republici. To i nije bila neka osobita čast kao što je recimo bila uloga kneza republike. Više je to bio test izdržljivosti pa i hrabrosti.
1634. godine postaje senator, a 1638. član Malog vijeća. Njegovi suvremenici nadjenuli su mu nadimak Mačica. Sad, da li je to bilo zbog njegove političke lukavosti i vještine ili zbog njegove vrlo istančane i profinjene duševnosti, teško je reći. 1628. godine pjesnik se oženio Nikom Sorkočević, s kojom je imao petero djece, i to tri sina i dvije kćeri. Najstariji njihov sin Frano, rođen 1630. godine, bio je pukovnik u austrijskoj vojsci i autor zanimljivog putopisa o Rusiji. Srednji Šiško, rođen 1633. godine, bavio se pjesništvom i bio je knez Republike. A najmlađi Mato, rođen 1636. vjerojatno je napisao raspravu o kršćanstvu u Turskoj državi. Obje Gundulićeve kćeri, Điva i Made, otišle su u samostan, jedna je postala Franjevka, a druga Benediktinka, kao što je to često bivalo s kćerima dubrovačkih plemića. Umro je, ne napunivši ni 50 godina, nakon dva tjedna nagle i pogubne bolesti, smatrao se od upale porebrice i 10. prosinca 1638. godine je sahranjen u Franjevačkoj crkvi u Dubrovniku. Iako je bilo govora da je njegov grob u Dominikanskoj crkvi. No, zahvaljujući knjigama mrtvih koje se čuvaju u arhivu Male braće, konačno je riješen taj misterij, a sam Gundulić je bio pokopan sa velikim počastima. Slobodan Prospero Novak u svojoj knjizi Zlatno doba, spominjući Gundulićevu smrt, dao joj i dozu humora, pišući kako je Gundulić umro doslovno nad nezavršenim rukopisom svoga epa Osmana, i to Per la Macanza dei Respiro, što je na svoj način u biti i čudno, jer se to dogodilo pjesniku koji je češće od drugih suvremenika ponavljao respiratorni uzvik ah. Gundulićevo književno djelovanje možemo podijeliti u tri razdoblja. Prvo razdoblje stvaranja je od 1606. do 1616. godine, u kojem nastaju mladenačke drame koje spominje u predgovoru pjesnima pokojnim. Nesačuvane su Galatea, Posvetilište Ljuveno, Čerera, Kleopatra, Adon i Koraljka od Šira, a sačuvane su njih četiri, Dijana, koja je potpuna i ima 90 stihova, sačuvana je u rukopisu, potom Armida, koju čini 114 stihova, potpuno je sačuvana u rukopisu, i to je ujedno kratki dramski prizor, takozvana favoleta. To je prijevod razgovora između Armide i Rinalda u Tasovu oslobođenom Jeruzalemu. Zatim Prozerpina ugrabljena, to je drama u tri čina s prologom, koja je isto tako sačuvana u rukopisu, i Ariadna, to je tragedija u pet činova, odnosno priča poznata iz grčke legende, koja je tiskana u Anconi 1633. godine i u biti je prijevod Rinuncijeve Ariane, gdje su glavni protagonisti Ariadna i Tezej. U tim dramama važnu ulogu ima ne samo dramski tekst, nego i glazba i scenski pokret, a nazivamo ih melodramama ili libretističkim dramama, koje obrađuju mitološku tematiku, čija je rodnja popraćena plesom i glazbom, a sam kor ima u dijelu vrlo važnu ulogu. Drugo razdoblje stvaranja je od 1616. do 1620. godine, koje možemo nazvati protureformatorskim periodom. Od tada Gundulić sebe naziva krstjanin spjevalac, odnosno govoreći i dalje u duhu katoličke obnove. Prvo Gundulićevo objavljeno djelo, prepjevi su 7 pokajničkih psalama Davidovih pjesni pokorne kralja Davida, koje su tiskane u Rimu 1621. godine, a zajedno s njima objavljena je i pjesma Od veličanstva Božije, koje je originalno Gundulićevo djelo u kojem se opjevava veličina božanskog bića. 8 mjeseci kasnije, 1622. godine, u Mlecima je tiskana religiozna poema Suze sina razmetnoga, koju je posvetio svome stricu Jeru. Religiozna je to poema u tri plaća, koja na temelju biblijske parole iz Evanđelja po Luki opjevava grešnog razmetnog sina koji se odmetnuo od oca, no onda se pokajao pa mu je sve bilo oprošteno. Priča o mladićevu sagrješenju i grijehu, o spoznaji vlastita grijeha i pokajanju, ima alegorijsko značenje. Ocrtava nemarnost čovjeka prema Bogu, svojemu ocu, kao i veličinu Božjeg opraštanja.
Treće razdoblje Gunduličeva stvaranja je od 1621. odnosno 22. pa sve do njegove smrti 1638. godine, kada nastaje djelo u slavu Ferdinanda II. Velikoga kneza od Toskane. To je pjesma napisana u povodu njegova vjenčanja 1637. godine. U ovom razdoblju nastaje Dubravka, drama u stihu koja je prvi put izvedena 1628. godine ispred Kneževa dvora i to na sam blagdan Svetog Vlaha, što je ujedno bio i najveći kazališni događaj. Upravo Dubravkom Gundulić se ponovno vraća kazalištu. Dubravka je pastoralno-dramska vrsta koja je bila neobično raširena u doba renesanse i baroka. Radnja same drame odvija se u pastoralnoj Dubravi u neko mitsko-pogansko vrijeme sreće i blagostanja. Od starine je bio običaj u Dubravi da se svake godine slavi svetkovina slobode i tada se vjenčavaju najljepša djevojka i najplemenitiji momak. Dramski zaplet u Dubravki počinje u trenutku kada vjenčanje spriječava bogati, ali ružni Grden, želeći se oženi Dubravkom. No voljom boga Lera, Dubravka se ipak udaje za Miljenka, a narod slavi njihovo vjenčanje i ujedno i svetkovinu slobode. Gundulićevi stihovi o slobodi u poganskoj Dubravi zadobili su značenje himne slobodi slobodnog hrvatskog grada Dubrovnika. Ona je prvi put tiskana tek 1837. godine, a od 1888. se često izvodila u hrvatskim kazalištima. Uglazbili su je Ivan Zajc, Antun Dobronić, Jakov Gotovac i Ivo Malec, a njezini stihovi o slobodi služili su kao geslo hrvatskih nacionalnih ideologija, a i danas se izvodi prilikom otvaranja Dubrovačkih ljetnih igara svake godine 10. srpnja. Ep Osman je posljednje i nedovršeno maestralno Gundulićevo djelo u kojem opjevava sukob Poljaka i Turaka kod Hoćima godine 1621. kao i pobunu Janjičara protiv mladog sultana i njegovu pogiblju u Carigradu 1662. godine. Ugledajući se u klasike epske književnosti, ponajviše u Vergilija kao i u Torquata Tassa, Gundulić je Osmanom stvorio ep koji u osmeračkim katrenima govori o suvremenom svijetu, o aktualnoj povijesti, te je i u njemu iznio svoju viziju kršćansko-osmanlinskog sukoba. U epu je Gundulić iznio niz pitanja o suvremenoj povijesti i politici, tako je primjerice progovorio o pitanju legitimne i nelegitimne vlasti, o odnosu vladara i naroda, te izložio svoje razumijevanje povijesti, sukoba kršćanstva i islama, Slavena i Turaka. S obzirom da smo već rekli da su Gundulića oživjeli i Lirci, pa stoga i ne čudi činjenica da je najbolja nadopuna njegovog Osmana u vidu 14. i 15. pjevanja upravo djelo i Lirca Bana Ivana Mažuranića. Djela Ivana Gundulića ubrojaju se u vrhunce hrvatske književnosti uopće. Statut klasika Gundulić zadržava i dan danas, a potvrđuje ga i stalno zanimanje znanosti za njegova djela, ali i život njegova opusa na kazališnim pozornicama i brojnim kroatističkim i slavističkim katedrama u cijelome svijetu. U zahvalu Dubrovčani su mu dali podići spomenik na poljani koja nosi njegovo ime. 1892. godine podignut mu je brončani spomenik koji je djelo Ivana Rendića. Na samom postolju spomenika 4 su plitka reljefa koja opisuju glavne epizode najznačajnijeg Gundulićevog epa Osmana. O važnosti i ulozi Ivana Điva Gundulića u hrvatskoj povijesti govori sama činjenica da je njegov lik i na našoj nacionalnoj valuti na novčanici od 50 kuna, a i brojni gradovi u Hrvatskoj dodijelili su mu i ulice. Virtuozni umjetnik riječi Ivan Gundulić slavu je stekao još za života. Oživjevši velike teme kulturne književne tradicije, začetnik je hrvatskog pjesničkog standarda, jezika i izraza koji se koristi i danas.